Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik Hrvatske televizije. Ostanite s nama, evo vijesti dana. Reformom sačuvati Europu žele čelnici na Bledu, a kako spriječiti novi val izbjeglica? U Srbiji sanjaju prelazak u Hrvatsku. Otvaranje tržišta plina nakon niza poskupljenja donosi niže cijene. Banke se otimale za kredit Podravci, svi vjeruju u njezin rast. Kako državno poduzeće može biti tako uspješno? Mlada Ana Konjuk ušla u četvrtfinale US Opena, prva Hrvatica u povijesti. Turska je optužila Europsku uniju za dvostruke standarde te najavila da bi mogla prekinuti pregovore o pristupu. Izjavio je to turski ministar na forumu u Sloveniji. Ako se to dogodi, u pitanje dolazi sporazum o migrantima, zbog čega je Hrvatska osobito zabrinuta.